Plać dvogodišnje djevojčice. Dvogodišnja Denisa je voljela ići u vrtić. Jako joj se sviđalo kad se igrala sa svojom najboljom prijateljicom Timeom. Ali kad bi se Timea igrala sa drugim djevojčicama i dječacima, Denisa je bila tužna. Otišla je u kut i glasno je plakala. Uaa! I to se događalo svakog dana. Uaa! Što bi moglo razveseliti malu Denisu? Denisa i njezina najbolja prijateljica Timea su svako jutro prve dolazile u vrtić u Rumunjskoj. Timeina majka je bila odgajateljica u tom vrtiću i ona bi svako jutro pokupila Denisu kod njezine kuće. Jednoga dana su Denisa i Timea kao i obične stigle prije ostale djece. Zajedno su se igrale skrivača. Skrivali su se ispod velikog plavo-zelenog stola. Skrivale su se u kupaonici. Skrivale su se i iza stolaca. Zabavljale su se sa plastelinom i bojale bojanke. Nakon nekog vremena i ostala djeca su počela dolaziti, a Timea se poželjela igrati sa njima. To se Denisi nije svidjelo. Željela je svu Timeinu pažnju. Otišla je u kut sobe, sjela na pod i počela plakati. Uaa! Odgajateljica joj je prišla i zagrlila je. Pa nema razloga da plačeš, rekla odgajateljica. Zabavnije je kad se igrate svi zajedno, a ne samo sa Timeom. Denisa je prestala plakati. Sviđalo joj se što joj je odgajiteljica predavala pažnju. Poslušala je odgajiteljicu. Idemo se pomoliti zajedno, pozvala je odgajiteljica. Denisa je znala da treba kleknuti i sklopiti ruke jer su svakoga dana svi kleknuli na molitvu prije jutarnjeg bogosluža. Odgajateljica je također kleknula i počela se moliti. Oče naš, započela je, molim te, pomozi Denisi da se smiri i da shvati koliko je zanimljivo igrati se i sa ostalom djecom, a ne samo sa Timeom. Zatim se i Denisa pomolila. Bože, molim te, pomozi mi da više ne budem ljutita, rekla je. Pomozi mi da prestanem plakati. Nakon toga, odgajateljica je zamolila Denisu da joj pomogne pripremiti aktivnosti za ostalu djecu. Dođi sa mnom, pa ćemo se zajedno igrati, pozvala ju je. Nakon nekog vremena, Denisa se priključila skupini djece i počela se igrati s njima. Zajedno su se igrali drvenim slagalicama sa pticama, žabama, skakavcima, leptirima i zlatnim ribicama. Denisi se posebno svidjela slagalica sa ptičicom koja je imala žuto tijelo i smeđe zelena krila. Odgajateljica je provela mnogo vremena u molitvi sa Denisom. Druge godine je sve postalo lakše. Nakon nekog vremena Denisa je počela ići u crkvu sa Timeom i odgajateljicom. Odgajateljica je vodila dječju subotnju školu. Denisi se svidjelo kako su se molili i učili sve više o Isusu. Danas Denisa ima 10 godina i još uvijek se puno moli. U subotnjoj školi ona uvijek prva podiže ruku kada se trebaju moliti. Denisa i Timea su i dalje najbolje prijateljice. Igraju se zajedno skoro svakog dana. Dio darova 13. subote pomoći će u otvaranju škole i centra za produženi boravak u Rumunjskoj, u kojem će djeca učiti više o Bogu, kao i Denisa u adventističkom vrtiću. Hvala vam za vaše velikodušne darove.